Izabrani predsjednik SAD-a Joe Biden otkrio je ko će biti na funkcijama u Beloj kući, a u raznolikom timu naći će se neki od ljudi koji su bili na višim pozicijama u kampanji i neki od njegovih najbližih saradnika. Biden je potvrdio da će bivša menadžerka kampanje Jen O'Malley Dillon biti postavljena na mesto zamjenika šefa kabineta, dok će se predstavnik Luizijane u kongresu, kopredsjedavajući kampanje Cedric Richmond i savjetnik kampanje Steve Ricchetti naći na višim funkcijama u novoj administraciji. Viši savjetnik novoizabranog predsjednika postaće Mike Donilon, dugogodišnji Bidenov saradnik od poverenja. Dana Remus, glavna savjetnica kampanje, postaće savjetnica Bele kuće, dok će zamjenica menadžera kampanje Julie Chavez Rodriguez doći na čelo kancelarije za međuvladine poslove. Ani Tomasini, koja trenutno obavlja funkciju šefa osoblja zaduženog za Bidenova putovanja, naći će se na mestu direktorke za operacije ovalnog kabineta. Šef osoblja kampanje Anthony Bernal postaće viši savjetnik Jill Biden, dok će njen šef osoblja postati Julissa Reynoso Pantaleon, bivša Obamina ambasadorka u Urugvaju.